Boks klub Spartak jedan je od malobrojnih klubova u zemlji u kojima se ozbiljno radi sa mladim bokserima. U Spartaku se od uvek težilo ka kontinuitetu, a seniorska ekipa je selektirana iz mlađih kategorija. Posjetili smo subotičke boksere na treningu pred odlazak na međunarodno takmičenje Vojvođanska zlatna rukavica i razgovarali sa trenerom Tomislavom Anteljem. Jedna od zanimljivosti razgovora jeste najava mogućnosti ulaska Spartaka u Interligu, gdje bi rukavice ukrstili sa bokserima iz Mađarske, Slovačke, Češke, Bugarske, Rumunije i Austrije. Boks klub Spartak ima školovane trenere, sarađuje sa Bokserskim savezom Rusije kao jednom od najboljih škola boksa u svetu, a neki od najvećih talenata ovog kluba su mladi Denis Memetović, Sabo Florijan i prošlogodišnji osvajač Vojvođanske zlatne rukavice Vanja Bačić. Budućnost Tatkanovca ne idemo na te jake turnire pripreme, mada smo ove godine bili mjesec dana, pripremamo Rusiji u Anapi, što su nam Rusi dali, znači častili su nas tim pripremama u kampu, su bili sa Ircima, Kubancima i Rusima, znači odlično iskustvo. Sljedeće godine nas očekujemo ponovno njihov poziv i naći nam uspeti. Škola boksa krenula sa radom, znači i sva deca koja zainteresovana se bave boksom i među 10 i 15 godina mogu svaki dan doći u Boks klub Spartak, u halu sportova na prvi sprat. Treninzi su od 6 i 8 sati uveče. Memetović Denis je prošlogodišnji osvajač juniorske rukavice. Ove godine je svoje Vanja Bačić, znači ostala nam je, znači ja znam izgleda kako se to radi, kako se sve ta rukavica. Sad dobro, sad će biti prevelik zaloga da pričamo o tome, to je u domenu naučne fantastike da neki naš bokser sad osvoji, pošto su mladi, neiskusni, zlatnu rukavicu, ali što da ne, mislim, ne idemo sigurno u borbu s pušnih štitova. Vidjet ćemo, znači daćemo sve od sebe na tom turniru, hrabrost nam nedostaje, fizička snaga nam nedostaje, jedno to iskustvo, ali i to se polako stiče. Mi radimo, sarađujemo mnogo i sa Bokserima Rusije i u klubu su svi školovani treneri, tako da nam nije problem da sarađujemo i da učimo i nadamo se da ćemo uspjeti da napravimo od Spartaka jedan Real Madrid.